Hvala nisu si Marija, dragi prijatelji, na kanalu Prava ljubav čeka. Danas na blagdan bezgrešnog začeća Blažene djevice Marije želim s vama podijeliti jednu jako veliku vijest. Radostan sam jer za nekoliko tjedana iz tiska izlazi moja prva knjiga. Ova knjiga pomoće svima vama koji želite živjeti u predbračnoj i bračnoj čistoći. Bilo da ste samci, bilo da ste u vezi, bilo da ste u zaručništvu, bilo da ste već u braku. Više o samoj knjizi i njezinom sadržaju i o tome kako su neki dijelovi nastali, objasnit ću vam i govorit ću vam u videima koji slijede u idućih nekoliko dana. Ostanite sa mnom. Radostan sam jer ova knjiga će promijeniti i sigurno obogatiti i ohrabriti noge. Bog vas blagoslovio.